Dragi moji, dobro mi došli u Radine poslastice. Pošto je još uvijek sezona šljiva, ja ću danas napraviti jednu vrlo interesantnu tortu sa šljivama i čokoladom. Naravno, bit će tu i plazma keksa i nutele, svega pomalo. Pogledajte u nastavku kako ću ja raditi tortu sa šljivama i čokoladom. Ja ću najprije pripremiti šljive. Znači, ovdje imam 600 g očišćenih šljiva i dodajte jedno 5 kašika šećera. Sve zavisi da li su vam šljive slatke ili malo kiselkaste. I ja ću to sad staviti da se dinsta dok ne omekšaju. A ja ću sad pripremiti biskvit sa orasima. Ovdje imam 8 jaja i umutit ću ih sa 8 kašika šećera. I sad kad ste dobro umutili jaja i šećer, dodat ću 8 kašika mljeveni oraha i 3 kašike brašna. Ja ću peći ovome velikom plehu, pa kad bude gotovo, ja ću izrezati da dobijem 4 kore. A vi možete peći u okruglom kalupu za torte promjera 21 cm i dobijete 3 kore od ove smjese. Rernu uključite na 180 stupnjeva Celzijusa i ovo pecite 15 minuta. Šljive su kuhane, znači još su uvijek onako rijeđe, ali dok se ohladi bit će sasvim dobro. Sad ću ovo kompletno ohladiti, pripremiti u drugu kremu i filovati. Ja ću sad napraviti drugi dio fila, a za taj drugi dio fila treba će mi 200 g putra. Ovo će biti nekuhana krema. Sad ću ovih 200 g putra izmiksati sa 3 kašike šećera u prahu. Kad ste pjenasto umiješali putar i malo šećera u prahu, dodajte 200 g mljeveni oraha, 100 g plazma keksa, najprije to malo, zatim dodajte 100 g otopljene čokolade i 200 g nutele. I fil je gotov. Ako kojim slučajem više volite plazmu, dodajte više plazme, a manje oraha. Evo, ja sam sad sve pripremila. Moje šljive se ohladile, fil je spreman, kore su pečene i ohlađene. Sad sam prerezala ovaj biskvit da dobijem 4 kore. Ja ću odmah staviti trećinu ovih šljiva. Na 3 dijela ću filovati. Kremu također podijelite na 3 dijela. Ja sam sad ovu kremu stavila u vrećicu da mi je lakše naneti. Malo razmažite. I stavite drugu koru. I sad ponovo ponovite, namažite koru sa šljivama, super osježavajući kolač. I sad opet krema. Pa opet kora. I sad stavite ostatak ovih šljiva. Ovo je treći sloj kreme. I stavite četvrtu koru.
I sad kad ste ovako napravili, ostavite da se dobro stegne, pa ću završiti. Moja torta je odstajala i sad ću je samo malo ukrasiti. Znači, po izboru možete čak staviti i glazuru od čokolade, šta god vam je lakše. I ja sam to sad najjednostavnije zaglavila sa šlagom i sad ću narezati da vidimo kakva je i unutra. I evo, sad možete vidjeti presjetak. Predivno. Predivan kolač sa super namirnicama. I evo, dragi moji, ovo je moja torta sa šljivama, plazmom, nutelom, čokoladom. Baš one namirnice koje svi uglavnom volimo. Ako kojim slučajem niste ljubitelji šljiva, možete staviti i maline, borovnice, višnje, bilo šta drugo od voća. Ja vjerujem da će vam se dopasti ova ideja kako upotrijebiti šljive u sezoni. Hvala vam što ste bili danas sa mnom, a mi se uskoro vidimo s nekim novim receptom. Do tada ja vam želim svako dobro.